Dobar dan i sretno Valentino, dragi naši posjetitelji i gledatelji. Evo, molim vas, subscribe i like ako želite. Želimo vam sretno Valentinovo i nadamo se da će tako i biti. Ali ovo Valentinovo 14.2.2023. obilježiti će odluke koje biste trebali donijeti oko Valentinova, oko 14. Pa hajmo sada. Mjesec će biti u Strijelcu i biti će u opoziciji s Marsom, koja se nalazi u Blizancima i pravi trigon sa Jupiterom, koji je u Ovnu, zajedno sa Hironom, i inkonjukciju sa Uranom u Biku, gdje je i sjeverni mjesečev čvor. To je okidač za energiju Marsa, a to nam znači energija akcije. Znači, akcija je u pitanju su odluke koje trebate donijeti ili poduhvat koji treba napraviti, a koji će biti stvarno bitan. Posebno se odnosi na znakove Blizanca i Strijelca, jer Mars je u Blizancima, a mjesec u Strijelcu, a aspekti će također utjecati na mnoge od nas, jer kako smo rekli, svatko od nas ima neki element, evo ovaj puta i u Blizancu, a i u Strijelcima. Pa sad hajmo dalje. Znači, imati će različito djelovanje na svakih od nas, što može biti na nekog da će biti dobro, a na nekog da će biti loše. Ali vjerujte, imat će efekta. Znači, neki od nas mogli bi biti vrlo razdražljivi, agresivni, impulsivni i biti će dosta rizika od nesreća, incidenata, prekida i sličnih stvari, a sve će biti pod utjecajem naših emocija. Znači, kada bismo mogli malo kontrolirati naše emocije, a možemo, evo, malo se ne nervirati, to bi zaista bilo sada neophodno. Evo, i došlo bi do pravih odluka, ali zaista pravih koje bi poslije mogli imati benefita, znači u nekakvoj budućnosti. Ali tu je, znači, kako smo pomenuli, trigon, koji je, evo, sve vam je plavo obilježeno. On je sa Jupiterom i Hironom u Ovnu. Možemo biti zadovoljni sa nekom našom odlukom i opet ta odluka može vrlo kratko proći. Znači, ne toliko zahvaćena ovim okidačima koje smo spomenuli prethodno. Ova inkonjukcija sa Uranom i sjevernim mjesečevim čvorom u Biku predstavlja odluku kojom trebamo težiti da je obistinimo, ali i da to održimo, obećanje ili tu odluku da bude onako sprovedena do kraja. Tu ćemo mi zapravo prosperirati, jer tako će se namjestiti, tako će izgledati i uticati kao da nas nešto tjera naprijed. Znači, kao da nas zove budućnost. Tako će izgledati. Zato prihvatite ono što trebamo napraviti. Da li je to dobro ili loše, to ćete vidjeti sami, ali svakako, evo, samo naprijed. Znači, donesite pravu odluku. Krenite prema nečemu novom, može biti malo neugodno, a možda i nešto izuzetno dobro, kako smo rekli, što opet ovisi o našoj natalnoj karti i o aspektima, odnosno planetama ili elementima koji se nalaze u natalnoj karti i o našoj dobroj volji. Znači, Valentinovo će biti dosta napeto, s obzirom da su pred nama ne samo odluke vezano za ljubavne odnose, odnosno partnere, nego i poslovne odnose, prijateljske i zdravstvene. Znači, možda su nekakve odluke vezane uz putovanja, promjenu mjesta življenja ili mjesta gdje radimo, ali vjerujte, većina odluka biti će benefit za nadolazeći period i moći ćemo uživati u plodovima tih odluka tek u budućnosti. Evo, ja se nadam da će odluke biti sjajne. Ja vam želim sretno Valentinovo i svako dobro.
Ljubim vas, vidimo se, gledamo se ubrzo.